Evo sad ovdje snimam. Snimam u struji tamo. Već kasnije obrisat. Imam ono od prošle nedjelje iz Broda sve, ali prebacio sam ga na kompu. Ja sam to počeo, ma ne, jedno, dvije godine da sam isto nabavio kameru i onda kad smo imali turnir za Pavličku gore, kod nas u četvrti baš ovaj dvorani, neko zapeo i padne mi i zato je na desnoj strani ovdje se vidi ona sjena. Kaže, oj kumar, daš kupit, mislim, ne smeta, ona nikad ne smeta, zato što je baš gore, pa... A sada. Evo igram u paru sam. Gdje igramo? Kaže, evo, dakle,